U siječnju 2006. godine službenici za stanovanje iz Metropolitanske stambene udruge u sjevernom Londonu dobili su sudski nalog za ulazak u stan broj 40 zgrade Sky City, stambenog kompleksa smještenog u Wood Greenu, u sjevernom dijelu britanskog glavnog grada. Razlog je bio tehnički administrativan. Stanar nije plaćao stanarinu više od 2 godine. Pravni postupci bili su dugotrajni, pedantni, birokratski. Nitko nije očekivao pronaći ništa neobično. Možda napušten stan, možda neki namještaj ostavljen iza sebe. Ono što su pronašli, međutim, potpuno je redefiniralo suvremeno razumijevanje urbane usamljenosti. Kada su se vrata otvorila toga zimskog dana, socijalne radnike i službenike koji su ušli u stan dočekao je prodoran, nepogrešiv miris. Na kauču, ispred televizora koji je još uvijek bio uključen, okruženo neotvorenim božićnim vrećicama za kupnju i zamotanim poklonima koji nikada nisu bili dostavljeni, ležalo je skeletizirano tijelo žene. Stan je bio praktički netaknut. Grijanje je radilo cijelo to vrijeme. Televizor je nastavio emitirati. A Joyce Carol Vincent, u dobi od 38 godina, bila je mrtva na tom kauču od nekog trenutka u prosincu 2003. Godine, gotovo 3 godine, 1000 dana, u gradu od 1 milijuna stanovnika, u zgradi punoj susjeda, metar od trgovina, pošta, trgovačkih centara i stanica javnog prijevoza. Joyce Vincent umrla je sama i nitko to nije primijetio. Ovo nije slučaj ubojstva. Nema prepoznatljivog zlikovca, nema nasilnog zločina za riješiti, nema zavjere za razotkriti. Ovo je slučaj o nečemu daleko uznemirujućem. Mogućnosti potpunog nestajanja usred gomile, umiranja u tišini, dok se svijet nastavlja vrtjeti oko vašeg odsustva. Ovo je slučaj Joyce Vincent i ono što otkriva o modernim društvima, uznemirujuće, je više od bilo koje kriminalne misterije. Joyce Carol Vincent rođena je 19. listopada 1965. godine u Hammersmithu, London. Bila je najmlađa od 5 sestara, kači karipskih imigranata, koji su stigli u Englesku tijekom desetljeća migracije sa zapadne Indije. Njezina majka umrla je kada je Joyce imala 11 godina, traumatičan događaj koji će duboko obilježiti njezin emocionalni razvoj. Njezin otac, čovjek opisan kao strog i emocionalno distanciran, odgajao je djevojčice u discipliniranom, ali hladnom okruženju. Sestre Vincent odrasle su emocionalno se raspršujući jedna od druge, razvijajući obiteljske veze, koje, iako su postojale, nikada nisu bile posebno bliske ili postojane. Od najranije mladosti Joyce se pokazala kao šarmantna osoba. Oni koji su je poznavali u njezinoj adolescenciji i mladosti dosljedno su je opisivali kao blistavu, druželjubivu, privlačnu. Bila je visoka oko 1,65 m, imala je širok i zarazan osmijeh i posjedovala onu neodređenu kvalitetu koja čini da neke osobe obasjaju sobu jednostavno ulazeći u nju. Nije bio samo njezin fizički izgled, koji je svakako bio upečatljiv, već nešto više, njezina sposobnost povezivanja, činjenja da se drugi osjećaju posebno, snalaženja u razgovorima s milinom i lakoćom. Tijekom 80. i 90. godina Joyce je radila na različitim administrativnim poslovima i poslovima tajnice. Bila je zaposlena u nekoliko prestižnih tvrtki u središtu Londona, uključujući odvjetničke firme i korporativne urede. Njezini kolege pamtile su je kao profesionalnu, punktualnu, uvijek dobro odjevenu. Imala je rafinirani ukus za modu, kupovala je kvalitetnu odjeću, pažljivo se šminkala. Na fotografijama iz tog razdoblja uvijek se pojavljuje nasmijana, okružena prijateljima, na zabavama, na koncertima, na društvenim događajima. Jer Joyce je imala aktivan društveni život, čak i zavidan.
Redovito je prisustvovala glazbenim koncertima, posebno soulu, džezu i R&B-u. Osobno je upoznala poznate glazbenike, uključujući Stevija Wondera, Gila Scott Herona i Betty Wright. Nije bila točno grupije, ali se kretala u krugovima gdje su te veze bile moguće. Imala je više grupa prijatelja, neke s posla, druge s londonske glazbene scene, druge iz svojih raznih interesa. Često je izlazila, povremeno putovala, održavala prepisku. Bila je, prema svim vanjskim izgledima, pa i urbana, moderna, povezana žena. Ali ispod ove društvene fasade postojalo je nešto složenije. Oni koji su je poznavali intimnije, primjećivali su da Joyce rijetko govori o svojoj obitelji. Izbjegavala je duboke razgovore o svom djetinjstvu. Kada bi je pitali o njezinoj majci, mijenjala je temu. Kada bi se pojavile rasprave o obiteljskim odnosima, ispričavala se ili preusmjeravala razgovor prema površnijim terenima. Njezina prijateljstva, iako brojna, nastojala su biti odvojena. Jedan prijatelj možda ne bi znao za postojanje drugog. Joyce je držala ljude u odvojenim orbitama oko svog života, rijetko dopuštajući da se ti svjetovi križaju. Postojao je također obrazac u njezinim romantičnim vezama. Joyce je tijekom godina imala nekoliko dečaka, ali te su veze nastojale biti burne. Bilo je epizoda obiteljskog nasilja, iako specifični detalji nikada nisu bili potpuno jasni. U barem jednoj prilici prijatelji su primijetili modrice koje je Joyce objasnila izmičući. U drugoj prilici nestala je na nekoliko dana bez davanja objašnjenja, ponovo se pojavivši kao da se ništa nije dogodilo. Kada bi konačno prekinula te veze, činila bi to naglo, prekidajući svaki kontakt ne samo s partnerom, već i često sa zajedničkim prijateljima iz tog razdoblja. Sredinom 90-ih Joyce je počela raditi za Ernst & Young, jednu od najprestižnijih revizorskih kuća na svijetu. Bio je to dobar posao, dobro plaćen, sa beneficijama. Ali upravo je tijekom tog razdoblja neke kolege počele primjećivati suptilne promjene. Joyce je povremeno izostajala s posla bez prethodne najave. Kada bi se vratila, nudila je nejasna objašnjenja. Osobni problemi, obiteljski poslovi, ništa specifično. Njezin radni učinak nije bio značajno pogođen, ali njezina prisutnost postala je manje pouzdana. Također je tijekom ovog vremena Joyce pretrpjela peptički krvarenje, krvarajući čir u želucu koji je zahtijevao hospitalizaciju. Stres je poznati faktor u razvoju ovih stanja. Provela je vrijeme u bolnici North Middlesex oporavljajući se. Neki prijatelji su je posjetili, ali drugi su saznali za događaj tek tjednima kasnije, kada je Joyce usput spomenula da je bila bolesna. Ova tendencija minimiziranja osobnih kriza, traženja pomoći čak i u ozbiljnim situacijama, bila je karakteristična za to kako je Joyce upravljala poteškoćama. Krajem 90-ih Joyce je napustila svoj posao u Ernst & Young. Točne okolnosti nisu potpuno jasne. Neki prijatelji su se sjetili da je spomenula želju za promjenom, traženje nečeg drugačijeg. Drugi su sugerirali da su bili problemi na poslu, iako nitko nije mogao specificirati kakvi problemi. Ono što je bilo jasno jest da je nakon napuštanja tog stabilnog i dobro plaćenog posla Joyceov život počeo silaznu putanju. Radila je privremeno u drugim uredima, manje prestižnim tajničkim poslovima, kratkoročnim ugovorima. Njezina financijska situacija postupno se pogoršavala. Selila se nekoliko puta, svaki stan malo manji, u četvrtima malo manje poželjnim. Još uvijek je održavala svoj uredan izgled, svoj osmijeh, svoju površnu šarm, ali oni koji su je dobro poznavali počeli su primjećivati nešto više. Umor u očima, rastuću tendenciju otkazivanja planova, razdoblja tišine, gdje je prije bila stalna komunikacija.
Njezine sestre, s kojima nikada nije imala posebno bliske odnose, postale su još udaljenije. Bilo je povremenih svađa, nesporazuma, koji nikada nisu bili potpuno riješeni. Joyce je sve rjeđe prisustvovala obiteljskim okupljanjima. Do 2000. godine praktički nije imala redoviti kontakt ni s jednim članom obitelji. Kada se jedan od njezinih nećaka oženio, Joyce nije prisustvovala vjenčanju. Nije ponudila objašnjenja, jednostavno se nije pojavila. Njezini prijatelji također su počeli doživljavati tu rastuću distancu. Joyce bi mogla nestati tjednima, zatim se ponovo pojaviti s nejasnim objašnjenjima ili bez ikakvih objašnjenja. Kada bi je netko nazvao, ponekad bi odgovorila s entuzijazmom, obećavajući da će se uskoro vidjeti. Drugi put jednostavno ne bi uzvratila pozive. Postupno, neprimjetno, krug ljudi koji su održavali aktivan kontakt s Joyce nastavio se smanjivati. Godine, Joycina situacija dosegla je kritičnu točku. Njezina stambena situacija bila je nestabilna. Imala je problema s nasilnim dečkima i u nekom trenutku, iako precizni detalji nisu javno dokumentirani, potražila je pomoć socijalnih službi. Klasificirana je kao ranjiva i dodijeljen joj je stan u Sky City, kompleksu socijalnog stanovanja u Wood Greenu. Wood Green je četvrt u sjevernom Londonu, dio okruga Haringey. Nije najbogatije područje grada, ali ni najnerazvijenije. To je radnička četvrt, multikulturalna, užurbana. Glavna ulica, poznata kao Wood Green High Road, puna je trgovina, tržnica, restorana etničke hrane, kladionica, dućana polovne robe. Trgovački centar The Mall Wood Green jedna je od središnjih točaka područja, uvijek pun kupaca. Ulice su stalno prometne, autobusi prolaze svakih nekoliko minuta. Stanica metroa Wood Green povezuje četvrt s ostatkom Londona putem linije Piccadilly. Sky City, gdje se Joyce preselila, bila je zgrada socijalnog stanovanja kojom je upravljala udruga Metropolitan Housing Trust Association. Nije bila stara ili oronula zgrada, već relativno moderan stambeni kompleks, izgrađen s namjerom pružanja pristupačnog stanovanja ljudima u ranjivim situacijama ili s niskim primanjima. Zgrada je imala više katova, s uglavnom malim stanovima s jednom spavačom sobom. Bilo je drugih stanara, obitelji, pojedinaca, ljudi koji su svakodnevno ulazili i izlazili. Bilo je zajedničkih stubišta, zajedničkih prostora, redovitih usluga održavanja. Joyceov stan bio je malen, ali funkcionalan. Imao je dnevni boravak, integriranu kuhinju, kupaonicu i spavaću sobu. Prozori su gledali na ulicu, a tanki zidovi koji su povremeno omogućavali slušanje susjeda. Bio je to tip stana gdje nečiji život nije potpuno izoliran od vanjskog svijeta, gdje zvukovi grada stalno prodiru, podsjećajući vas da ste okruženi milijunima ljudi. Inicijalno, kada se Joyce preselila u Sky City 2001. godine, bilo je određenog kontakta sa socijalnim radnicima. Kao netko tko je bio klasificiran kao ranjiv, bilo je povremenih provjera, obrazaca za popunjavanje, sastanaka koje treba održati. Ali Joyce je bila odrasla osoba, sposobna, nije pokazivala očite znakove teške mentalne bolesti ili fizičke nesposobnosti. Nije bila netko od koje zahtijevao stalnu nadzor. I postupno, kako su mjeseci prolazili, ti su kontakti postali rijeđi, zatim sporadični, zatim nepostojeći. Tijekom 2002. i početka 2003. godine Joyce je nastavila živjeti u tom stanu. Povremeno je radila, a privremene poslove, kada ih je mogla dobiti. Izlazila je kupovati namirnice, plaćala neke račune, održavala minimalnu egzistenciju. Neki susjedi su je povremeno viđali u hodnicima, na stubama. Privlačna žena, uvijek dobro odjevena,
koja je ljubazno pozdravljala, ali nije započinjala razgovore. U gradu poput Londona, posebno u kompleksima socijalnog stanovanja, gdje stanari često mijenjaju i gdje se privatnost cijeni, ovo odsustvo duboke interakcije nije bilo neobično. Njezini prijatelji, oni koji su ostali, primijetili su da Joyce postaje sve teže dostupna. Njezin mobilni telefon ponekad je bio isključen danima. Kada bi konačno odgovorila, zvučala je odsutno, distancirano. Obećavala bi se vidjeti, zatim bi otkazala u posljednjem trenutku ili jednostavno ne bi došla. Neki prijatelji su to protumačili kao da Joyce želi prostor, prolazi kroz tešku fazu koju će na kraju savladati. Drugi, zabrinuti, pokušali su je posjetiti, ali Joyce je rijetko davala svoju točnu adresu ili pronalazila izgovore da ne primi posjete. Martin, bivši dečko koji je održavao prijateljstvo s Joyce, pokušao je održati kontakt tijekom ovog razdoblja. Redovito ju je zvao. Istinski se brinuo za njezino blagostanje. Joyce je ponekad odgovarala s privrženošću, drugi put s iritacijom. U jednom od njihovih posljednjih razgovora, zabilježenom u Martinovom sjećanju, ali nedokumentiranom s točnim datumom, Joyce je usput spomenula da se ne osjeća dobro, da ima nespecificirane zdravstvene probleme. Martin je ponudio pomoć. Joyce je odbila, uvjeravajući ga da je sve pod kontrolom. Drugi prijatelj, čije se ime kasnije pojavilo u dokumentarcu Dreams of a Life u režiji Carol Morley, a sjećao se da je vidio Joyce u nekom trenutku 2003. godine. Bili su na stanici metroa, slučajan susret. Kratko su razgovarali. Joyce se činila užurbana, možda nervozna. Rekla je da je dobro, da žuri. Pozdravili su se brzim zagrljajem. Bio je to posljednji put da je taj prijatelj vidio Joyce živu. Tijekom jeseni 2003. godine telefonski pozivi Joyce potpuno su prestali. Nekoliko prijatelja koji su još uvijek održavali kontakt ostavili su glasovne poruke koje nikada nisu bile vraćene. Slali su tekstualne poruke koje su ostale bez odgovora. Neki su pretpostavili da je Joyce promijenila broj. Drugi su mislili da je konačno odlučila potpuno prekinuti veze, nešto što je prije radila s drugim grupama prijatelja. Nitko nije prijavio njezin nestanak policiji. U gradu od milijuna, gdje se ljudi stalno kreću, mijenjaju poslove, sele i preispituju svoje živote, odsustvo vijesti od nekoga ne pokreće nužno trenutne alarme. Njezine sestre, s kojima Joyce više nije imala redoviti kontakt, nisu primijetile njezinu tišinu, jer je tišina već bila norma. Mjeseci, ponekad godine, prošli su bez razgovora s Joyce prije. Njezino odsustvo s obiteljskih događaja nije bilo novo. Kada bi pokušale kontaktirati je i ne bi dobile odgovor, pretpostavljale su da je Joyce zauzeta, ljuta zbog neke prošle svađe ili jednostavno ostaje po strani, kao što je bila njezina navika. Na njezinom radnom mjestu ili preciznije u agenciji za privremeno zapošljavanje, koja joj je povremeno nalazila poslove, jednostavno je prestala dolaziti. Pokušali su je kontaktirati nekoliko puta, zatim su pretpostavili da je pronašla zaposlenje drugdje ili da više nije zainteresirana raditi s njima. A u sektoru privremenog zapošljavanja, gdje radnici stalno dolaze i odlaze, to nije bilo neobično. U međuvremenu, u stanu 40 u Sky Cityu, nešto se dogodilo. U nekom trenutku u prosincu 2003. godine, vjerojatno sredinom mjeseca, na temelju stanja tijela kada je konačno pronađeno, Joyce Vincent je umrla. Točni uzrok smrti nikada nije bio utvrđen sa sigurnošću zbog naprednog stanja raspadanja tijela. Forenzički pregled nije mogao identificirati specifičan uzrok. Nije bilo dokaza o nasilnoj traumi, nije bilo znakova borbe, nije bilo naznaka da je druga osoba bila prisutna.
Mogućnosti su uključivale komplikacije njezinskog prethodno postojećeg peptičkog čira, srčani udar, moždani udar ili neko drugo akutno medicinsko stanje. Ono što je bilo jasno jest da je bilo iznenadno ili barem dovoljno brzo da Joyce nije imala priliku potražiti pomoć. I kada je umrla, Joyce je bila u svom dnevnom boravku. Bila je umotana u zimsku odjeću, kao da joj je bilo hladno. Blizu nje bile su vrećice za kupnju, koje su sadržavale zamotane božićne poklone, nikada dostavljene. Televizor je bio uključen. Neki izvještaji su spominjali da bi mogla biti u procesu motanja poklona kada je umrla, iako je to spekulacija temeljena na prizoru. Ono što nije spekulacija jest da je Joyce umrla sama, bez ikoga da primijeti, bez ikoga da pozove hitnu pomoć, bez ikoga da joj drži ruku. I tada je započela najdublja tišina. Stan, sa svojom mrtvom stanarkom, jednostavno je nastavio postojati. Grijanje je bilo spojeno i radilo, održavajući konstantnu temperaturu, koja je ubrzala raspadanje. Televizor je ostao uključen, emitirajući programe koje nitko nije gledao, a možda dok konačno žarulja nije pregorjela ili se sustav pokvalio. Računi za komunalije nastavljali su stizati, gomilajući se neotvoren. Najamnina je prestala biti plaćana, ali pravne procedure za deložaciju u Ujedinjenom kraljevstvu su spore, posebno kada se radi o socijalnom stanovanju. Najbliži susjedi, oni koji su dijelili zidove sa stanom Joyce, kasnije su izvijestili da su primijetili neugodan miris u nekom trenutku. Međutim, to su pripisali nepobranom smeću, vodovodnim problemima ili pokvarenim namirnicama negdje u zgradi. U stambenim kompleksima, gdje više obitelji živi u bliskoj blizini, čudni mirisi nisu potpuno neobični. Netko je možda prijavio miris održavanju, ali ne s dovoljnom hitnošću da potakne trenutnu istragu. Drugi su ga jednostavno ignorirali, pretpostavljajući da će na kraju nestati. Nitko nije pokucao na vrata Joyce. Nije bilo poštanskih dostava koje zahtijevaju potpis. Nije bilo prijatelja koji su inzistirali da je posjete. Njezina obitelj nije točno znala gdje živi, a ako je znala, i onako nije bila u redovitom kontaktu. Socijalni radnici, koji su inicijalno bili dodijeljeni njezinom slučaju, zatvorili su njezin dosje, smatrajući da Joyce više ne zahtijeva aktivno praćenje. Tjedni su prošli. Prosinac je postao siječanj 2004. godine. Božićni pokloni koje je Joyce kupila ostali su zamotani. Nova godina je stigla bez proslave u tom tihom stanu. Joyce je ušla u 2004. godinu mrtva i svijet se nastavio okretati bez primjećivanja. Mjeseci su prošli. Zima se pretvorila u proljeće. Računi su nastavili gomilati se. Korespondencija se gomilala iza vrata. Neplaćena najamnina dostigla je sve veće iznose. U nekom trenutku, vjerojatno nekoliko mjeseci nakon smrti Joyce, Metropolitan Housing Association počela je formalne postupke za povrat stana zbog neplaćanja. Ali ti procesi su birokratski, spori, zahtijevaju višestruke pravne obavijesti, periode čekanja, sudske naredbe. Nije moguće jednostavno ući u nečije stanište, čak i ako ne plaćaju najam. Ljeto 2004. stiglo je. Joyce je bila mrtva više od 6 mjeseci. Njezino tijelo, inicijalno očuvano stalnim grijanjem, ali na kraju raspadajući se u ubrzanim uvjetima, počelo je proces skeletizacije. Mekana tkiva su se pogoršala. Tjelesne tekućine postupno su bile apsorbirane kaučom gdje je pala. Stan, zapečaćen, sa zatvorenim prozorima, postao je makabra kapsula vremena. Jesen je stigla ponovno. Puna godina od smrti Joyce. Susjedi su dolazili i odlazili, neki su se iselili, novi stanovnici su stizali. Život u Sky Cityu
nastavio je svoj normalan ritam. Djeca su se igrala u hodnicima, parovi su se svađali kroz tanke zidove, starije osobe polako su se penjale stepenicama, a u stanu 40 Joyce je ostala zaboravljena. Tijekom 2005. godine pravne procedure nastavile su svoj spori tijek. Obavijesti su slane u stan, naravno bez odgovora. Pokušaji kontaktiranja Joyce putem registriranih telefonskih brojeva pokazali su se bezuspješnima. Telefonska linija njenog stana vjerojatno je bila isključena zbog neplaćanja. Službenici za stanovanje pedantno su bilježili svaki korak procesa, pridržavajući se svih pravnih zahtjeva prije nego što mogu dobiti nalog za posjed. Važno je razumjeti da su tijekom cijelog ovog vremena više sustava koji navodno postoje da spriječe upravo ovu vrstu situacije istovremeno propali ili jednostavno nikada nisu bili aktivirani. Zdravstveni sustav nije imao zapis da je Joyce nestala, jer nije bila pod redovitom medicinskom obradom u to vrijeme. Sustav socijalnih službi zatvorio je njezin slučaj, smatrajući je dovoljno stabilnom da ne zahtijeva praćenje. Sustav stanovanja pratio je postupke deložacije zbog neplaćanja, ali ti postupci ne uključuju provjere dobrobiti. Policijski sustav nikada nije bio upozoren, jer nitko nije prijavio nestalu osobu. Njezini potencijalni poslodavci pretpostavili su da je pronašla posao drugdje. Njezini prijatelji pretpostavili su da je odlučila distancirati se. Njezina obitelj pretpostavila je da je dobro, ali bez želje za kontaktom. Božić 2005. stigao je. 2 godine od smrti Joyce. 2 Božića koja je propustila, okružena poklonima koje je kupila za taj prvi Božić koji nikada nije došla proslaviti. Izvan stana London je sjao božićnim svjetlima. Wood Green bio je ukrašen. Trgovine su bile pune kupaca. Obitelji su se okupljale. A Joyce je ležala tiha. Konačno, u siječnju 2006. godine, nakon završetka svih potrebnih pravnih procedura, Metropolitan Housing Association dobila je sudsku naredbu za povrat stana. Datum je bio zakazan za prisilni ulazak. Nije bila hitna situacija, bila je to jednostavno rutinska administrativna procedura. Službenici za stanovanje, eventualno u pratnji bravara i možda policijskog službenika kako je protokol u ovim slučajevima, uputili su se prema stanu 40. Točan datum varira prema izvorima, ali bilo je krajem siječnja 2006. godine. Bio je to običan londonski zimski dan, vjerojatno siv, a hladan, vlažan. Službenici su se popeli stubama ili uzeli dizalo do odgovarajućeg kata. Približili su se vratima stana 40. Pokucali su iz učtivosti, iako nisu očekivali odgovor. Nije bilo nikakvog. Pripremili su alate za otvaranje brave. Kada su se vrata otvorila, miris je bio odmah očit, nadvladavajući. Nije to bio snažan miris nedavnog raspadanja, već nešto suše, pljesnivije, prodornije. Muškarci su oprezno ušli. Stan je bio u polumraku, zavjese vjerojatno zatvorene. Iza vrata bila je nagomilana pošta, toliko da je otežavala otvaranje. Kako su se oči prilagodile slabom svjetlu, scena je postala jasna. U dnevnom boravku, ispred televizora, na kauču, bili su ljudski ostaci. Nije bilo odmah prepoznatljivo kao potpuno tijelo zbog stanja naprednog raspadanja. Bilo je uglavnom skeletno, s nekim mumificiranim tkivima prijanjajućim uz kosti. Odjeća koju je osoba nosila bila je još uvijek vidljiva, pružajući obris obliku. Vrećice za kupnju bile su u blizini, još uvijek zamotani pokloni vidljivi. Policija je odmah pozvana. Mjesto je bilo ograđeno. Počela je forenzička istraga. Istražitelji su pedantno dokumentirali svaki detalj stana. Fotografije su snimljene iz više kutova. Temperatura je izmjerena. Stanje uređaja je zabilježeno.
Korespondencija je prikupljena i pregledana radi utvrđivanja identiteta i kronologije. Identificiranje tijela nije bilo trenutno zbog njegovog stanja, ali korespondencija u stanu pružila je ime Joyce Carol Vincent. Zubni zapisi konačno su korišteni za definitivno potvrđivanje identifikacije, ali utvrđivanje kada je umrla bilo je kompliciranije. Stanje raspadanja sugeriralo je produženo razdoblje, ali koliko točno? Forenzički istražitelji ispitali su više faktora. Stanje tijela sugeriralo je godine više nego mjesece. Korespondencija je pružala tragove. Posljednja datirana pisma bila su iz prosinca 2003. godine. Nije bilo ničega nakon tog datuma što je bilo otvoreno. Zamotani božićni pokloni sugerirali su da je smrt nastupila blizu te sezone. Analiza sadržaja želuca i druge forenzičke metode bile su nemoguće zbog stanja tijela. Konačno, na temelju svih dostupnih faktora, forenzički stručnjaci su procijenili da je Joyce umrla u nekom trenutku u prosincu 2003. godine, iako točan datum nikada nije mogao biti utvrđen, to je značilo da je bila mrtva približno 2 godine i 1 mjesec. Više od 750 dana. U naseljenoj zgradi, u užurbanom gradu, metru od trgovina i stanica prijevoza, okružena milijunima ljudi, a vijest o otkriću postupno se procurila u medije. Inicijalno je bilo izvješteno kao zanimljiva činjenica, gotovo anegdotska. Žena pronađena mrtva nakon godina. Ali kako su se pojavljivali više detalja, priča je privukla javnu maštu na dublji način. Nije jednostavno bila da je umrla sama. Bilo je da je potpuno nestala iz kolektivne svijesti, dok je još uvijek tehnički bila prisutna. Mediji su počeli istraživati. Tko je bila ta žena? Kako je bilo moguće da joj nitko nije nedostajao? Novinari su pokušali kontaktirati njezinu obitelj. Njezine sestre, koje su kontaktirali novinari, izrazile su šok i bol. Neke su priznale da nisu bile u bliskom kontaktu s Joyce godinama. Jedna sestra je spomenula da je pretpostavila da je Joyce jednostavno zauzeta vlastitim životom, da će se na kraju javiti kada želi. Bol u tim izjavama bio je opipljiv, nepomiješan s krivnjom, zbunjenošću i užasnim spoznajom da je njihova sestra umrla sama prije godina, bez da su one to znale. Prijatelji Joyce također su bili kontaktirani. Martin, bivši dečko koji je pokušao održati kontakt, bio je uništen. Sjećao se njihovih posljednjih razgovora, neuzvraćenih poziva, ostavljenih glasovnih poruka. Pitao se je li trebao učiniti više, posjetiti bez poziva, inzistirati agresivnije. Drugi prijatelji izrazili su slične osjećaje. Svi su opisali Joyce kao nekoga živahnog, punog života, nekoga tko je poznavao toliko ljudi, tko je bio tako društven. Kako je netko takav mogao završiti potpuno sam i zaboravljen umirući? Policijska istraga brzo je utvrdila da nije bilo zlonamjernosti. Nije bilo dokaza da je druga osoba bila uključena u njezinu smrt. Nije bilo znakova prisilnog ulaska, krađe ili nasilja. Smrt je klasificirana kao nesumnjiva, iako je točan uzrok ostao neutvrđen zbog stanja tijela. Službena istraga, poznata u britanskom sustavu kao inquest, otvorena je za utvrđivanje okolnosti smrti. Tijekom ove istrage pojavili su se više detalji. Otkriveno je da je Joyce bila žrtva obiteljskog nasilja u prošlim vezama. Njezina medicinska povijest peptičkog čira potvrđena je. Njezina povijest zaposlenja, njezine višestruke promjene adrese, njezina rastuća socijalna izolacija bili su dokumentirani. Socijalni radnici koji su bili uključeni u njen slučaj bili su ispitani. Objasnili su da je Joyce bila klasificirana kao ranjiva inicijalno, ali da je pokazala sposobnost samostalnog života.
Nije bilo znakova neposrednog rizika koji bi opravdao intenzivno kontinuirano praćenje. Susjedi iz Sky Citya također su bili intervjuirani. Neki su se sjećali da su povremeno viđali Joyce. Opisali su je kao ljubaznu, ali distanciranu. Nitko je nije dobro poznavao. Nekoliko je spomenulo miris koji su primijetili u nekom trenutku, ali koji su pripisali drugim uzrocima. Jedan je izrazio krivnju, pitajući se je li trebao više istražiti. Drugi je branio svoju neaktivnost, objašnjavajući da u Londonu, u gusto naseljenim stambenim kompleksima, naučite se ne miješati u tuđe poslove, poštovati privatnost. I ovdje se pojavilo jedno od središnjih pitanja slučaja. Koga se može kriviti? Susjede koji su osjetili nešto čudno, ali nisu istraživali. Prijatelje koji su prestali zvati nakon mjeseci bez odgovora. Obitelj koja je dopustila da se odnos pogorša do točke da nema redoviti kontakt. Socijalne radnike koji su zatvorili njen slučaj. A birokratske sustave koji su pomicali papire, ali nikada nisu verificirali stvarno blagostanje ljudskog bića. Ili samu Joyce, koja je sustavno odgurivala ljude, održavala distance, odbijala pomoć. Neugodna istina bila je da nitko nije učinio ništa posebno pogrešno prema normalnim standardima modernog urbanog ponašanja. Susjedi su poštovali privatnost. Prijatelji su tumačili tišinu kao želju za prostorom. Obitelj je pretpostavila da odsustvo vijesti znači da je sve razumno dobro. Birokratski sustavi slijedili su utvrđene procedure, a ipak rezultat je bio da je žena umrla i ostala mrtva godinama bez da itko primijeti. Slučaj Joyce Vincent izložio je fundamentalne pukotine u socijalnom tkivu modernih gradova. Otkrio je kako je moguće biti okružen ljudima, a ipak biti potpuno izoliran. Ali pokazao je da sustavi dizajnirani za zaštitu ranjivih imaju ogromne praznine. Pokazao je da ljudske veze bez aktivnog i stalnog održavanja blijede sa zastrašujućom lakoćom. London, kao i mnoge megapolise, funkcionira na principima zaštićene anonimnosti. Privatnost je cijenjena, čak i sakralizirana. Ne očekuje se da intimno poznaješ svoje susjede. Urbana prijateljstva imaju tendenciju biti specifična kontekstu. Prijatelji s posla, prijatelji hobija, prijatelji iz različitih krugova koji se rijetko preklapaju. Obitelji su geografski raspršene, održavajući kontakt putem povremenih telefonskih poziva ili rijetkih okupljanja. Ovaj sustav dopušta slobodu, samoodređenje, bijeg od opresivno zatvorenih zajednica, ali također stvara uvjete gdje netko može nestati bez trenutnog alarma. Carol Morley, britanska filmašica, bila je fascinirana i uznemirena slučajem Joyce Vincent. Provela je godine istražujući, tragajući za prijateljima i poznanicima Joyce, prikupljajući fotografije i uspomene. 2011. godine objavila je dokumentarac pod naslovom Dreams of a Life, koji je pokušavao rekonstruirati tko je Joyce bila, kako je živjela i kako je završila umirući u takvoj usamljenosti. Dokumentarac je sadržavao intervjue s osobama koje su poznavale Joyce u različitim fazama njezina života. Svi su dijelili uspomene na karizmatičnu, lijepu ženu, punu života. Fotografije su pokazivale Joyce nasmijanu na zabavama, pozirajući s prijateljima, izgledajući glamurozno na društvenim događajima. Intervjuirani su vidljivo se borili s kognitivnom disonancom između Joyce, koje su se sjećali, i sudbine koju je pretrpjela. Martin, bivši dečko, Ani pojavljuje se u dokumentarcu, očito izmučen. Govori o tome kako je pokušao održati kontakt, kako se brinuo za nju, ali također o tome kako je na kraju prihvatio njenu tišinu kao znak da Joyce želi biti sama. Drugi prijatelji izrazili su slične žaljenja. Svi su se pitali koje znakove su propustili,
koje prilike za intervenciju su pustili da prođu. Dokumentarac je također istraživao hipoteze o tome zašto je Joyce postala tako izolirana. Neki su sugerirali da ju je njezina povijest zlostavljačkih veza učinila nepovjerljivom, plašljivom, dubokih veza. Drugi su spomenuli ranu smrt njezine majke i hladan odnos s ocem kao formativne faktore, koji su možda otežali njezinu sposobnost održavanja zdravih emocionalnih veza. Bilo je spekulacija o depresiji, iako nema dokumentiranih medicinskih dokaza o formalnoj dijagnozi. Da neki su jednostavno priznali da ne znaju, da je Joyce držala svoje unutarnje borbe tako privatno, da čak i oni bliski njoj su vidjeli samo šarmantnu površinu. Ono što je dokumentarac jasno pokazao je da Joyce nije bila beskućnica, ni ovisnica, ni netko koga društvo tipično zamišlja kada razmišlja o osobama koje umiru same i zaboravljene. Bila je obrazovana, privlačna, imala je povijest stabilnog zaposlenja, bila je društvena i povezana. Ako se to moglo dogoditi Joyce, moglo se dogoditi bilo kome. Ovo shvaćanje bilo je možda najuznemirujuća stvar u cijelom slučaju. Nakon otkrića tijela i naknadne istrage, pojavila su se pitanja o tome koje bi sustavne promjene mogle spriječiti slične tragedije. Bili službe socijalnog stanovanja trebale imati strože protokole provjere dobrobiti, bili procedure deložacije trebale uključivati ranije fizičke provjere. Bili trebali postojati sustavi za upozoravanje vlasti kada netko potpuno nestane iz administrativnih sustava poput zapošljavanja, zdravstvene skrbi i plaćanja računa istovremeno. Neke jurisdikcije u Ujedinjenom kraljevstvu počele su implementirati poboljšane protokole, češće provjere ranjivnih stanara, sustavi ranog upozoravanja, kada se poklope višestruki pokazatelji odsustva, javne kampanje koje potiču ljude da održavaju kontakt sa starijim ili izoliranim susjedima. Ali ti napori suočavaju se s inherentnim ograničenjima. U društvu koje cijeni privatnost i individualnu autonomiju, postoji otpor previše intruzivnim sustavima nadzora, čak i kada su dizajnirani sa zaštitnim namjerama. Nadalje, pa slučaj Joyce izaziva jednostavna sustavna rješenja, upravo zato što uključuje toliko neopipljivih ljudskih faktora. Nisu samo sustavi propali, već su se ljudske veze postupno erodirale. Joyce je aktivno održavala distancu od drugih. Njezini prijatelji i obitelj, poštujući ono što su tumačili kao njezine želje, na kraju su prestali inzistirati. Susjedi, slijedeći urbane norme neuplitanja, ignorirali su dvosmislene znakove. Nijedan birokratski sustav ne može prisiliti ljude da održavaju bliske odnose ili da interveniraju u živote drugih protiv utvrđenih društvenih normi. Pogreb Joyce Vincent odvio se u ožujku 2006. godine, više od 2 godine nakon njezine stvarne smrti. Bila je to mala ceremonija kojoj su prisustvovale neke od njezinih sestara i nekolicina prijatelja koji su saznali za njezin odlazak. Nije bilo gomile, a nije bilo razrađene proslave života, samo tiho i tužno priznanje postojanja koje se završilo u usamljenosti godinama prije. Mediji su nastavili izvještavati o slučaju sporadično godinama. Postao je simbol, parabola o modernoj otuđenosti. Članci mišljenja razmišljali su o tome što znači da se ovo može dogoditi u navodno civiliziranom i povezanom društvu. Eseji su istraživali teme urbane usamljenosti, socijalne izolacije i krhkosti ljudskih mreža podrške. Ime Joyce Vincent postalo je kratka referenca za određeni tip suvremene tragedije, osoba koja nestaje na vidiku. Ali izvan simbolizma, izvan apstraktnih lekcija, ostaje konkretna stvarnost onoga što se dogodilo Joyce Carol Vincent. Žena od 38 godina, sa životom koji je bio pun ljudi i iskustava,
Umrla je sama u malom stanu u sjevernom Londonu. Njezino tijelo ostalo je tamo dok su se godišnja doba mijenjala, dok je svijet proslavio 2 Božića, dok su milijuni ljudi prolazili obližnjim ulicama, potpuno nesvjesni da netko leži mrtav metar dalje. Zamislite te dane, te tjedne, te mjesece. Apsolutna tišina u tom stanu. Televizor konačno se gasi. Grijanje automatski zuji. Pisma klize ispod vrata, gomilajući se u sve veće hrpe. Prašina se postupno slaže na sve površine. Božićni pokloni, pažljivo zamotani, namijenjeni osobama čiji identiteti nikada nisu bili utvrđeni, ostaju neotvoreni. Susjedi s druge strane zida, živeći svoje živote, nesvjesni da dijele svoj prostor sa smrću. Zamislite prijatelje Joyce u nekom trenutku 2004. ili 2005. godine, usputno razmišljajući o njoj, pitajući se kako je, možda razmatrajući da je pozovu, a zatim odlučujući protiv toga, jer je ona jasno dala do znanja da želi distancu. Zamislite njezine sestre, zauzete vlastitim obiteljima i problemima, povremeno se sjećajući Joyce, ali ne s dovoljnom hitnošću da prekinu tišinu koja se uspostavila između njih. Zamislite birokratske sustave, obrađujući dokumente, šaljući obavijesti u stan gdje ih nitko nije mogao pročitati, slijedeći procedure s indiferentnom učinkovitošću. Sve se ovo dogodilo. To nije fikcija, to nije pretjerivanje. To je dokumentirana stvarnost onoga što se dogodilo Joyce Vincent. Slučaj postavlja pitanja koja nemaju lake odgovore. Kako mjerimo vrijednost života? Po broju ljudi koji prisustvuju vašem pogrebu. Po tome koliko bi prošlo prije nego što bi vaše odsustvo bilo primijećeno. U predmodernim društvima, u malim gradovima gdje svi znaju sve, umrijeti bez primjećivanja godinama bilo bi praktički nemoguće. Ali smo izgradili drugačiji svijet, svijet individualne slobode i zaštićene anonimnosti. I Joyce Vincent je pokazala da je u tom svijetu moguće potpuno nestati. Je li Joyce bila posebno izolirana ili je jednostavno bila na ekstremnom kraju spektra, gdje mnogi od nas postojimo? Koliko neuzvraćenih poziva je potrebno prije nego što prestanemo zvati? Koliko vremena tišine je normalno prije nego što postane zabrinjavajuće? U modernoj eri, gdje se prijateljstva održavaju putem sporadičnih tekstualnih poruka i lajkova na društvenim mrežama, kako razlikujemo nekoga tko želi prostor od nekoga tko je u krizi? Ova pitanja nemaju univerzalne odgovore. Variraju prema kulturnim kontekstima, društvenim normama i individualnim okolnostima. Ali slučaj Joyce Vincent primorava nas da se suočimo s njima, da ispitamo vlastite živote i odnose, da se zapitamo jesmo li stvarno povezani ili samo susjedni drugim ljudskim bićima. Postoje također dimenzije roda i rase koje zaslužuju razmatranje. Joyce je bila crnkinja u društvu gdje crnkinje često suočavaju s posebnom socijalnom nevidljivošću. Bili njezin nestanak bio primijećen brže da je bila bijela, da je bila muškarac? Ovo su neugodna, ali nužna pitanja. Podaci o nestalim osobama sugeriraju da nestanci crnih žena primaju manje medijske pažnje i policijskih resursa u usporedbi s bijelim ženama. Iako Joyce tehnički nije bila prijavljena kao nestala, princip sustavne nevidljivosti možda je pridonio tome da njezino odsustvo prođe nezapaženo. Dodatno, Joyce je bila žrtva obiteljskog nasilja, faktor koji korelira s povećanom socijalnom izolacijom. Žrtve zlostavljanja često su odvojene od mreža podrške od strane njihovih zlostavljača. Čak i nakon što te veze završe, obrasci izolacije mogu perzistirati. Trauma može otežati formiranje novih zdravih veza. Joyce je možda imala posla s psihološkim posljedicama zlostavljanja koje su pridonijele njezinom socijalnom povlačenju
iako je to spekulacija bez kliničke potvrde. Njezino prethodno postojeće zdravstveno stanje, peptički čir, također je relevantno. Kronična medicinska stanja mogu biti fizički i emocionalno iscrpljujuća. Mogu ograničiti sposobnost održavanja stabilnih poslova i aktivnog društvenog života. Ako je Joyce doživljavala ponavljajuće simptome ili pogoršanje svog stanja, to je moglo pridonijeti i njezinoj izolaciji i potencijalno njezinoj konačnoj smrti. Ali na kraju, akumuliranje svih ovih faktora, rod, rasa, povijest zlostavljanja, zdravstveni problemi, fragmentirana obitelj, ne odgovara potpuno na središnje pitanje. Kako se ovo moglo dogoditi? Odgovor, duboko nezadovoljavajući, je da se dogodilo kroz konvergenciju mnogih malih odsustava, nijedan sam po sebi kriminal ili čak posebno nemarno, ali koji su zajedno stvorili prazninu gdje je osoba mogla nestati. Od otkrića tijela Joyce 2006. godine bilo je drugih sličnih slučajeva, otkrivenih periodično. U Japanu fenomen je toliko prepoznat da ima specifično ime kodokushi ili usamljena smrt. U toj zemlji, gdje su starenje stanovništva i socijalna izolacija dobro dokumentirani problemi, procjenjuje se da desetine tisuća ljudi umiru same svake godine, s nekim tijelima koja nisu otkrivena tjednima ili mjesecima. Kao odgovor, pojavile su se komercijalne usluge specijalizirane za čišćenje stanova nakon usamljenih smrti i tvrtke koje nude redovite provjere starijih osoba koje žive same. U Ujedinjenom Kraljevstvu i drugim zapadnim zemljama slučajevi slični slučaju Joyce Vincent povremeno se pojavljuju u vijestima. Starija osoba pronađena mjesecima nakon smrti, osoba srednjih godina otkrivena kada susjedi konačno prijave trajne mirise. Svaki slučaj generira privremeni šok, trenutnu refleksiju o urbanoj usamljenosti, zatim postupno blijedi iz javne svijesti do sljedećeg slučaja. Dobrotvorne organizacije i zajedničke grupe pokušale su riješiti problem socijalne izolacije. Programi dobrih susjeda potiču stanovnike da upoznaju one koji žive u blizini. Telefonske usluge nude redovite pozive starijim ili izoliranim osobama. Zajednički centri organiziraju društvene aktivnosti, ali ti napori suočavaju se sa značajnim izazovima. Ovise o volonterima, ograničenim sredstvima i, što je najvažnije, o dobrovoljnom sudjelovanju osoba koje su izolirane, koje su po definiciji teško dohvatljive. Nadalje, postoji fundamentalna napetost između preventivne intervencije i individualne autonomije. U liberalnom društvu ne možemo prisiliti ljude da sudjeluju socijalno, da prihvate pomoć ili da dopuste nadzor njihovog blagostanja. Joyce Vincent, kada je bila živa, imala je pravo živjeti sama, ne odgovarati na pozive, distancirati se od obitelji i prijatelja. Iskoristila je to pravo. Tragičan rezultat ne negira legitimnost tog fundamentalnog prava. Ovo pokreće složene etičke dileme u kojoj točki zabrinutost za nečije blagostanje opravdava kršenje njihove privatnosti ili autonomije. Kada netko prestane odgovarati na pozive mjesec dana, 3 mjeseca, godinu, tko bi trebao imati autoritet intervenirati? I kako razlikujemo nekoga tko istinski želi biti ostavljen sam od nekoga tko je u opasnosti, ali nesposoban potražiti pomoć? Ne postoje jasni odgovori na ova pitanja. Različita društva povlače ove crte različito. U nekim kulturama proširena obitelj i bliske zajednice održavaju stalnu, ponekad ugušujuću, superviziju nad pojedincima. U drugima, kao u velikom dijelu modernog urbanog zapadnog svijeta, individualna autonomija je prioritizirana, s intervencijom rezerviranom samo za slučajeve jasne i neposredne opasnosti. Joyce Vincent pala je između ovih pukotina.
Nasljeđe Joyce Vincent, ako se to može tako nazvati, te je složeno. Za neke ona predstavlja upozorenje o opasnostima socijalne izolacije. Za druge, ona izlaže sustavne neuspjehe u tome kako moderna društva brinu za svoje ranjive članove. Za još druge, ona je jednostavno osobna tragedija, jedinstvena u svojim specifičnim okolnostima, ali ne nužno indikativna širih društvenih problema. Ono što je neosporno jest da njezina priča rezonira. Dotakne nešto duboko u suvremenoj psihi, strah možda univerzalno dijeljeno u modernoj eri, mogućnost da ne značiš, da nestaneš bez primjećivanja, da umreš sam i budeš otkriven samo kada administrativna razmatranja, a ne ljudska briga, konačno dovedu nekoga do tvojih vrata. Ovaj strah nije iracionalan. Podaci o usamljenosti su dobro ustanovljeni. U Ujedinjenom kraljevstvu ankete su otkrile da milijuni ljudi izvješćuju da se osjećaju kronično usamljeno. Starije osobe su posebno ranjive, ali usamljenost pogađa sve dobne skupine. Digitalna tehnologija, paradoksalno, može intenzivirati usamljenost, zamjenjujući duboke interakcije s površnim vezama. Društvene mreže nam daju iluziju povezanosti, dok potencijalno produbljuju našu izolaciju. Joyce Vincent u svojim posljednjim godinama živjela je u eri neposredno prije nego što su društvene mreže postale sve prisutne. Facebook je postojao, ali još nije bio kulturna sila kakva će postati. Twitter je bio u povojima, nije bilo Instagrama, nije bilo Whatsappa. Komunikacija je ovisila više o telefonskim pozivima i tekstualnim porukama. U određenom smislu bilo je još lakše nestati tada nego sada, kada bi odsustvo aktivnosti na društvenim mrežama moglo upozoriti prijatelje brže. Ali također je moguće da su društvene mreže olakšale održavanje iluzije veze bez stvarne supstance. Možemo imati stotine prijatelja na Facebooku i još uvijek umrijeti sami, otkriveni samo kada miris konačno postane nemoguće zanemariti. Količina veza ne jamči kvalitetu, a kvaliteta veza je ono što potencijalno sprječava tragedije poput one Joyce. Razmišljajući o slučaju gotovo 2 desetljeća kasnije, u 2026. godini svijet se značajno promijenio od smrti Joyce 2003. i njezina otkrića 2006. godine. Komunikacijske tehnologije su evoluirale. Svijest o mentalnom zdravlju se povećala. Rasprave o usamljenosti su istaknutije u javnom diskursu. Međutim, fundamentalni problemi koje je slučaj Joyce izložio ostaju neriješeni. Gradovi nastavljaju rasti, postajući gušći, anonimni. Obitelji ostaju raspršene. Individualizam nastavlja biti cijenjen. A sustavi socijalne skrbi suočavaju se s konstantnim financijskim pritiscima. Norme privatnosti i neuplitanja perzistiraju. U ovom kontekstu slučajevi poput onog Joyce Vincent, iako rijetki, nastavljaju biti mogući. Što možemo naučiti, dakle? Možda je najfundamentalnija lekcija krhkost ljudske prisutnosti. Postojimo u mislima drugih, u odnosima koje održavamo, u sustavima koji nas prate. Kada se ove veze prekinu, možemo nestati iznenađujuće brzo. Postojanje zahtijeva aktivno održavanje. I od pojedinca prema vani, i od zajednice prema unutra. Također bismo mogli naučiti poniznost o ograničenjima sustava i institucija. Ne možemo potpuno sistematizirati ljudsku brigu. Birokracije mogu procesuirati slučajeve, ali ne mogu zamijeniti istinsku brigu. Regulacije mogu uspostaviti procedure, ali ne mogu prisiliti suosjećanje. Na kraju, sprječavanje tragedija, poput one Joyce, ovisi o milijunima malih individualnih ljudskih odluka. Napraviti taj dodatni poziv, pokucati na vrata susjeda, insistirati da vidite nekoga čak i kada kažu da su dobro, održavati veze čak i kada je to neugodno. Ali također
Moramo prepoznati da ne možemo spasiti sve, da neke osobe odolijevaju pomoći, da poštovanje autonomije ponekad znači prihvaćanje odluka koje nas čine neugodn